Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večeras u Bujici imamo jednog vrlo zanimljivog gosta iz Rijeke. S nama je kolumnist portala Narod.hr, pisac, radijski urednik na radiju Trsat i umirovljeni časnik Hrvatske vojske, gospodin Željko Sakić. Gospodine Sakiću, dobra večer, dobrodošli u Bujicu. Evo, hvala vam, pozdravljam sve gledatelje i u domovini i naravno i u inozemstvu. Ono što je apsolutno događaj cijelog vikenda, to je 17. opći sabor HDZ-a. Mi smo ga vidjeli na malo drukčiji način od mnogih drugih medija. Pomalo sramežljivo drugi mediji govore o tome da je zapravo ministar kulture, dr. Zlatko Hasanbegović, dobio najveći broj glasova svih izaslanika, što je na neki način i pobjeda gospodina Tomislava Karamarka, čiji je dr. Hasanbegović bio osobni izbor, kojega cijelo vrijeme nije dao i zapravo iz tih 1227 glasova koliko je dobio Hasanbegović, najbolje se vidi kako diše HDZ, kako diše baza, kako diše obično članstvo i što zaista želi hrvatski narod. Ajmo sad pogledati uvodni prilog kojeg su zajedno napravili kolegica Lorena Šafarić i Tomislav Radnić. Subotnji je 17. opći sabor HDZ-a održan je u vrlo neizvjesnoj atmosferi. Ne samo za najjaču stranku u državi, već i za vladu koja proživljava veliku krizu zbog Mostova zahtjeva za opozivom prvog potpredsjednika Tomislava Karamarka. Oni koji postavljaju ultimatum, oni koji donose ideološke presude bez i jednog dokaza, oni koji negiraju demokratske procedure skrivajući se iza lažnog puritanizma, oni koji žele nered i nefunkcionalnu državu ne mogu uspjeti. To im neće proći. Vlada u kojoj je Hrvatska demokratska zajednica stožena stranka pokušavaju srušiti isti oni kojima su puna usta reformi, ali samo deklarativno, samo na razini medijskih spinova i podmetanja, samo na razini želja za osobnu promociju. Iza toga je praznina. Predstavnici Mosta nisu se pojavili na HDZ-ovom saboru, ali je zato došao premijer Tihomir Orešković, što su mnogi odmah protumačili neizravnom potporom Tomislavu Karamarku. Naš je dogovor bio da želimo Hrvatsku učiniti boljom zemljom za sve građane. Ja se svog dijela dogovora držim i držim do svoje riječi i očekujem ispod vas. Danas smo izloženi mnogim napadima i pokušajima destabilizacije, ne samo vlade, već i cijelog društva. Otvoreno vam kažem, takvi pokušaji i oni koji žele spriječiti reforme neće uspjeti. Nasuprot Mostu, čiji potezi idu na ruku isključivo Zoranu Milanoviću i SDP-u, popularni gradonačelnik Zagreba Milan Bandić još je jednom podržao Karamarka. A predsjedniče Karamarka, predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice i koalicijski partner u gradu i na državnoj razini. Od tebe hrvatska javnost očekuje isto kao što od mene očekuju Zagrebčani. Da preuzmeš odgovornost, da podvučeš crtu. Hrvatska ne trpi odlaganja ni jedne sekunde. Preuzimo odgovornost, Tomica uzmi posao u svoje ruke, idemo graditi Hrvatsku po mjeri čovjeka Hrvatska. Za razliku od Bandića koji u krizi djeluje konstruktivno, Darinko Kosor, predsjednik HSLS-a, nije se pojavio u Lisinskom, a zadnjih se dana izbjegava javno izjasniti o tome je li uz Most ili HDZ. Za razliku od kalkulanta Kosora, pravaši čvrsto i bezuvjetno podržavaju Tomislava Karamarka. Volim uvijek govoriti slikovito, ja se nikad nisam sramio da su svi moji preci bili čobani, hajduci i šveceri duhanom. To ne umanjuje, dakle, ono znanje što je rekao da bez struke i sposobnosti ne možete takav zakon danas upravljati. Puno sam toga zapamtio svojih roditelja koji su bili neškolani ljudi, nijednog razda nisu imali. Moja su sva djeca visoko obrazovana. Dakle, ne smijemo se sramiti ko smo, što smo, odakle smo. Naučio sam od njih nekoliko mudrih izreka, pa su me naučili da nikad ne sedim na hladnom betonu, da se čuvam propuha,
ali me otac je naučio da se kuća nikad ne gradi na mostu. Bog i Hrvati. 17. opći sabor HDZ-a u Lisinskom pokazao je zanimljive trendove. Najviše glasova izaslanika, ukupno 1227, dobio je najpopularniji hrvatski ministar dr. Zlatko Hasanbegović. Mnogi mediji to su namjerno prešutili, a zapravo je riječ o velikoj pobjedi Tomislava Karamarka, jer nije nikakva tajna da je Hasanbegović od samoga početka bio upravo njegov izbor i da Karamarko niti u jednom trenutku nije dopustio raspravu o smjeni ministra kulture, zbog čega se na kraju i sam našao na udaru. Nikada vas neću izdati, dragi prijatelji. Nikada vas neću iznevjeriti. Meni je domovina i interes našeg naroda uvijek na prvom mjestu. Nikada neću dopustiti da zbog podmetanja, laži, orkestriranih napada, pa i mržnje, netko od nas ne može ponosno uzdignute glave hodati ulicama. Nikome neću dopustiti da nas ponižava bez obzira s kojeg dijela političkog spektra on dolazi. Ne bojim se ni napada, ni laži, ni objeda. Istina je samo jedna. Hasanbegovićev trijumf nije uspjela umanjiti čak niti epizoda sa kvarom brojača glasova. Zbog misterioznog tehničkog kvara za potpredsjednika HDZ-a u subotu nije izabran dr. Miro Kovač, kojemu je nedostajalo svega 50 glasova. No zato je više od 1200 glasova dobio Oleg Butković, koji je u kuloarima o Kovaču, ali i Hasanbegoviću širio poprilično negativne tračeve. Velika bitka vodila se između dalmatinskih izaslanika, gdje je još jednom Zlatko Ževrnja, splitsko-dalmatinski župan, nadjačao kontroverznog Antu Sanadera. Svojevrsna ravnoteža između dvije sučeljene frakcije HDZ-a ostvarena je izborom Tome Čuljka za potpredsjednika stranke, nasuprot Milijanu Brkiću, koji je bio jedini kandidat za zamjenika. Impresivan broj glasova od ukupno 1850 izaslanika osvojio je Stjepan Tuđman, sin doktora Franje Tuđmana, koji je izabran u središnji odbor HDZ-a. Gospodine Sakiću, kako ste vi doživjeli ove napade zadnjih dana na Tomislava Karamarka i sukob koji je eskalirao sa Mostom? Pa doživio sam ga na jedan vrlo jednostavan način. Gledajte, stranka koja je zapravo osnovala Hrvatsku državu, stranka koja je u principu tu Hrvatsku državu i digla iz pepela, je naravno kost u grlu onima koji se ne mogu nikako pomiriti sa onim da Hrvatska država postoji. I napadi na gospodina Karamarka su jednim velikim dijelom usmjereni upravo iz tog razloga. Dakle, njima nikakva Hrvatska država nije jednostavno po volji i ne mogu je podnesti. Sada ja i vi možemo razgovarati o nekim drugim stvarima koji se tiču neke unutrašnje demokracije i tako dalje u HDZ-u. Međutim, napadi na Tomislava Karamarka i HDZ ne znači ništa drugo kao ni cijela ova takozvana kulturološka revolucija koju su oni proveli, ne znači ništa drugo nego jednostavno nemogućnost podnošenja da je Hrvatska država postala država. Recite mi, interesantan je upravo ovaj uspjeh doktora Hasanbegovića. Absolutno. U situaciji kada pišu nekakve peticije protiv njega od Francuske pa nadalje. Absolutno. Kada demonstriraju, kada ga pokušavaju srušiti na sve moguće načine, čovjek dobije na saboru stranke, iako je tek odnedavno član HDZ-a, apsolutno najveći broj glasova svih izaslanika i tu činjenicu svi prešućuju. A Tomislav Karamarko je taj koji mu je dao priliku i koji ga nije dao, koji nije dao da se smijeni dr. Hasanbegović, zbog čega je i sam doživio napade. Potpuno se s vama slažem. Dakle, što se tiče gospodina Hasanbegovića, tu je postoji jedan problem pod navodnicima, ne meni i vama, ni gospodinu Karamarku, ni bilo kome ko misli hrvatski. A postoji problem, a on se zove ovako. Dakle, to je čovjek, dakle, koji je muslimanske vjeroispovijesti, koji, dakle, Kuran zna od prve do zadnje riječi, koji je politički Hrvat. I, dakle, kada bi se za njim ponijeli drugi pripadnici naših nacionalnih manjina u Hrvatskoj, kojima je dano u onom nekom trenutku koji je bio, eto, nesretan za Hrvatsku državu i tako dalje, kada bi njemu bilo dano i kada bi se sa njegovim primjerom ponijeli,
to ne bi više stvari izgledale tako. Ja ću vam sada to obrazložiti na jednom vrlo plastičnom primjeru. Dakle, imali ste u Sloveniji slučaj da je, dakle, tamo, dakle, njihov gradonačelnik isto koji nije etnički, dakle, Slovenac, nego, dakle, nije bitno, uglavnom, ovaj čovjek koji je, što već jest i tako dalje, dakle, pokupio sve moguće simpatije i tako dalje, nije dobio većinu. Manjine su u Sloveniji rekle, znate što, mi ne možemo većini određivati tko će biti na vlasti. Mi smo ovdje manjine. Mi se ne možemo u to petljati. Mi ne možemo se ovdje praviti nešto što ćemo biti nekakav jezičac na vagi. E, to je ono što njih boli. Dakle, boli ono što Hasanbegović shvaća da treba biti konstitutivan Hrvat kao što on jest. I to je ono što njih jednostavno, kako bi rekao, sili da tog čovjeka pokušaju eliminirati. Ali ga, vjerujte, neće uspjeti eliminirati. Dajte mi recite, vi dolazite iz Rijeke. To je ovako vrlo zanimljivo. Ja sam danas evo htio gledateljima čestitati čak dan državnosti, međutim danas je dan Hrvatskog državnog sabora, pa ćemo čestitati taj dan, iako mnogi misle da bi 30. svibnja trebao i dalje biti dan državnosti. Tamo branitelji organiziraju jedan mimohod pobjednika. Tako je. To su organizirali sat vremena prije početka Bujice. O čemu se radi? Pa radi se o tome da je dakle UHDR i moj dragi prijatelj Mile Bjondić i naši branitelji u Rijeci jednostavno su zatražili da se jednostavno 30. svibanj ponovno postavi kao ono što je uvijek bio. I dakle, oni su danas u 19. sati krenuli od Vukovarskog murala, krenuli su dakle do Mosta Hrvatskih branitelja, tamo je vjerojatno u ovom trenutku dok mi sada razgovaramo izrečena i ta zamolba prema vladi Republike Hrvatske, dakle, da se taj dan slavi onako kako se uvijek trebao i slaviti. Dakle, to što se promijenilo, to što se učinilo, je bilo samo na crti tog nekog anacionalnog dijela onoga što je radila Hrvatska ljevica i onoga što je Hrvatska ljevica, nažalost, dobrim dijelom uspjela učiniti. Vi ste nama dali neke primjere. Objavili ste knjigu Zentropa, zapravo riječ je o povijesnom romanu na više od 500 stranica. To ste objavili prije godinu dana. Prije toga ste objavili i roman, to je bilo čini mi se 97. godine, Olovni pokrivač. On je uvršten u leksikon hrvatskih pisaca iz 2000. godine u izboru akademika Krešimira Nemca. No dobro, ovo Zentropa, to je ono što me zanima. Dobro. Zato jer ste iznijeli unutra neke zanimljive podatke o Viktoru Orbanu, popularnom mađarskom premijeru. Pa jesam, gledajte, ja sam nekako usprko svemu, znate, onoj politici koja se vodila u Hrvatskoj, onoj politici koja je bila anacionalna, koja je bila protiv naših državnih interesa, koja je bila protiv onoga i što je sama predsjednica poslije inzistirala, to je ono Baltik, Jadran i tako dalje, napisao to. A napisao sam zato što sam vidio kako je predsjednik Orban iščupao Mađarsku iz kanđi tog dužničkog ropstva, kako je tu Mađarsku zapravo doveo zapravo u ruke vlastitog naroda i tome sam se samo mogao pokloniti. I onda sam u tom svom romanu koji ima preko 500 stranica, to ste dobro rekli, jednostavno nekako zavapio, pa mi Hrvati moramo to učiniti. Mi moramo postati samodostojni. Ne može nama odlučivati neko drugi. Ne može nam odlučivati, ne znam, Talijan. Ne može odlučivati ovaj ni onaj. Možemo odlučivati samo sami o sebi. Međutim, nažalost, to do sada nije imalo rezultata. Međutim, želim vam reći, znate, dogodilo se u Mađarskoj, dogodilo se uvijek nekoliko država višegradske skupine i što je predsjednica i sama rekla, jedini način da Hrvatska zapravo postane samostalna država
i da se makne odavdje, otkuda nas stalno guraju ti razni svjetski čimbenici i tako dalje, je zapravo staviti se u društvo država koje drže do sebe. To su države koje se u svakom slučaju mogu usporediti s nama. Dakle, i sa brojem stanovnika, zemljopisno, na bilo koji način. Dakle, dajte mi recite, što se tiče Orbana, iznijeli ste u knjizi jedan zanimljiv detalj. On je bio na sprovodu prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Koliko je imao godina? Tako je, da. On je bio vrlo mlad. Gledajte, to je bilo jedan interregum u vlasti i to je potpuno prešućeno u Hrvatskoj. Ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Znate, bilo je vrlo popularno tada reći da je Tuđman bio diktator, a ja onda na to kažem, znate, kakav je to diktator koga se niko ne boji? Kakav je to diktator u kome piše u Federal Tribunu da je on ovo i ono, o kome se pišu takve stvari odvratne i gnjusne kakve su se pisale, u kome su se svi tu novinari zbrinuli i u mom, nažalost, Riječkom Novom listu, koji je sa 46 milijuna kuna sada, eto, saniran i tako dalje. I to će mi moji mnogi sugrađani zameriti, ali me nije briga. Dakle, gledajte. I naprosto, on je došao i rekao kao jedan vrlo mlad premijer u jednom minutu i 36 sekundi da je Franjo Tuđman bio veliki državnik, da je Srednja Europa ostala bez velikog vođe i da će on nastaviti putem koji je krenuo. Njega nisu ozbiljno shvatili, jer nitko iz Europske unije nije došao. Došao je samo, kao što je svima opće poznato, tada u tom trenutku, a to je opet bila druga jedna geopolitička situacija, dakle, turski predsjednik. I nakon što je došao, jednostavno, oni nisu razumjeli koliko u tom Viktoru Orbanu ima snage da napravi ono što je napravio danas sa Mađarskom. Ona vam nije republika. Dakle, ona više nije republika, to je Mađarska. Viktor Orban dobro zna zašto je to Mađarska. Dakle, ona ne mora više biti ni u nekom formalnom uređenju Mađarska republika, nego može biti samo Mađarska. Ona je Mađarska zato da bi Mađarska država i narod mogla tamo živjeti onako kako treba živjeti, kako ja mislim da trebaju živjeti Hrvati. Dakle, uzeti svoju sudbinu u svoje ruke. Dajte mi recite, imate jedan cijeli laborat o tom mađarskom modelu izlaska iz krize. Tako je. Kada je Orban osnivao Fidesz, koji su bili njegovi uvjeti? Imao ona neka dva uvjeta? Tako, on imao dva ključna uvjeta. Prvi vam je uvjet bio, dakle, da ste mlađi od 30 godina. Drugi uvjet je bio da nikad niste bili član komunističke partije. I sad dolazimo na jednu vrlo bolnu i tešku temu u Hrvatskoj, a to vam je tema lustracije. I sada meni i vama žele reći da je to nebitno, nevažno, da se ne možemo time više baviti, da nije važno što se dogodilo, što se nije dogodilo, krenemo se u budućnosti. Međutim, lustracija je, to se pokazalo ne samo na primjeru Mađarske, nego na primjeru Poljske i drugih zemalja, bila ključna da bi te zemlje ekonomski uspjele. Odnosno, kadrovi koji su ostali nakon toga su naprosto te zemlje, kao što je Hrvatska, uništili. I dakle, kada oni meni i vama kažu, a meni to jako rado kažu u lice, pa jesi se borio za tu kao parlamentarnu demokraciju, jesi se borio za to, ja govorim jesam, i onda mi kažu, pa evo, sad nek ti bude tako. Ali ja se nisam borio za ovo što se dogodilo u Hrvatskoj. U pljačku, grabež i ovo što se dogodilo, kako se dogodilo. I u tom smislu vam želim reći, dakle, može se ljudima koji nemaju informacije i tako dalje pričati da je to zato što smo mi prešli iz jednog sustava u drugi, ali mi nismo nikad prešli iz jednog sustava u drugi. Mi nismo nikad prešli. Poljska, Češka, Mađarska, Slovačka, zemlje Višegradske skupine su nikada ne bi bile to što su sada, da se nisu riješile tih kadrova, tih ljudi koji su ih zapravo vodili na dno, kao što danas vode Hrvatsku. Dobro. Idemo sad vidjeti jedno zapravo upozorenje Miroslava Ćire Blaževića. Naši kolege snimili su ga u subotu ispred Lisinskog.
on, poput eto još nekih, apelira na Petrova da vidimo što kaže apropo mogućnosti povratka Zorana Milanovića na vlast. Oni tvrde da mogu dalje, ali vi smatrate da mogu dalje? Pa mi sigurno idemo dalje, jer mi se čini da je ovo malo pubertetski smiješno što Božo Petrov radi. I bojim se da tu ima jednog ličnog antagonizma koji je uvjetovao njegovu reakciju. Prema gospodinu Karamarku, mislim? Apsolutno, apsolutno, jer je on u početku dobio jedan značaj koji mu je malo dezekilibrirao njegovo razmišljanje i išao je sada u jednu avanturu koja po meni mu se mora razbiti o glavu, jer na tako visokom nivou kao što je to Sabor, vlada, on je ipak došao iz četvrte lige, a ovo je liga prvaka. Tako da bojim se da je svojom nespretnošću napravio jednu konfuziju za koju će, na žalost, po njega doživiti jedan debakl. Jer ne možeš ti prije nego što su se očitovali oni koji su zaduženi da ti, kao da je to već gotova stvar, i razumijete me. Razumiješ, Evo, kaže Čiro nogometnim rječnikom, iz četvrte ligu došli su u ligu šampiona i sad izazivaju debakl. Apsolutno se slažem. Apsolutno se slažem sa ovim što govorite, zato što znate, vrlo je neugodno kada vam netko, ako smo vi i ja al pari, dođe, saziva konferencije za novinstvo svaka dva dana, proziva vas za ovo i ono, a u principu on nema dokaze da se dogodilo ovo ili ono. Ja time nemam namjeru braniti bilo koga i nikad ne bi branio i tako dalje, zato što bi Hrvatska previše platila cijene za sve što se događalo. Međutim, ne možete se postavljati kao nekakva moralna vertikala. Ne možete se postavljati kao moralna vertikala ako vam je ministar unutarnjih poslova Orepić, koji vam čovjeku kome je nestalo, ne znam, 200.000 eura, ne znam koliko kilograma zlata i tako dalje, vi potpišete korištenje džipa, ne znam, dvije godine sa svim mogućim beneficijama i tako dalje, a imate takvih službenika 5.000. A istovremeno, naši policajci, a ja živim u Rijeci, ja ih gledam. I našim policajcima u Rijeci, znate, pomažu policajci iz Mađarske, pomažu iz Austrije, pomažu iz ovih srednjoeuropskih država. Meni je to jako drago, jer ja želim da mi budemo tamo. Međutim, znate, kad pogledate kako izgledaju njihove te majice, kad vidite kako izgledaju njihove odore, pa vjerujte mi da se sramite. Interesantno, evo, bila je i 25. obljetnica Hrvatskih oružanih snaga, zapravo onog postrojavanja u Kranjčevićevoj. U subotu tamo se nije pojavio Vlaho Orepić. Vi ste bili praktički dragovoljan. Za njega kažu da je bio zarobljen u Pločama. To me kao dočasnik. Gledajte, tu bi jednostavno, kako bi rekao, u Hrvatskoj je problem to što se nije nikada vodilo računa o tome ko je što radio u ključnim trenucima ostvarenja i stvaranja Hrvatske države. I uvijek se govorilo, pustimo to, neka to ide nekako kako ide, nekim tijekom koji ide, kako će već ići i tako dalje. Međutim, to je katastrofa, znate, to je katastrofa. Vjerujte mi, gledajte, da ne bude pun stadion u Kranjčevićevoj u Zagrebu, koji ima sa okolicom milijon stanovnika, da ne bude pun stadion, da se tu ne veseli, da se tu jednostavno ne da počast Hrvatskoj vojsci i tako dalje. Pa to je nevjerovatna stvar. Dajte mi recite, ja sam to, nažalost, evo, baš sam išao iz znatiželje gledati kako će Srbi izvijestiti o tome. Radio televizija Srbije se narugala da je u Kranjčevićevoj na 25. obljetnici
znači tog postrojavanja, da su Tuđmanovi zenge, da ih nije niko došao vidjeti, da je stadion bio prazan. Mislim, jednim dijelom nećemo sad mi mislim da nije to baš toliko i stvar mentalnog sklopa Zagrepčana, jer oni bi došli, nego je da je možda malo i stvar loše organizacije od strane glavnog stožera i oni koji su bili zaduženi za organiziranje. Mogli su to malo bolje izreklamirati, staviti malo drukčiji termin. Rugali su se kada je Milanović predlagao onaj mimohod za dan pobjede. Ja neću sad braniti Milanovića, ali činjenica je da su oni to napravili na jedan pristojan način, puno bolji način nego što je sad ova vlast ovo organizirala. Pa gledajte, ovaj ću vam reći ovako, ja Milanovića nikad neću napadati bez razloga. Dakle, oni su doista to napravili. Doista je ovo sad izgledalo ovako. Doista je to dalo prostora da, eto, zemlje koje nama nisu sklone, kao što je Srbija, na tome likuju. Doista je dalo razloga, gledajte, mi smo podnijeli strahovite žrtve za slobodu. Strahovite žrtve. Mi nemamo još 1000 ljudi, ne znamo gdje nam. Mi smo jednostavno zemlja sa ovim presudama u Hagu poniženi na jedan određen način. Mi smo zemlja koja smo prihvatili i univerzalnu jurisdikciju Srbije, pa se sad to nešto rješava, daj Bože da se riješi i tako dalje. Znate, ako ikad Srbija uđe u Europsku uniju, a ovo ostane, onda će, na primjer, mene prvo moći uhititi kad pređem granicu, jel? S druge strane, kako vi gledate to kad govorite o tom ulasku? Kako gledate na one u Hrvatskoj koji zagovaraju odjedanput ulazak Hrvatske u Europsku uniju, a u predizbornoj kampanji su pričali drukčije i nismo im zbog toga dali glas? Pa gledajte, to vam je jedna politička podvala. Dakle, vi imate u našoj domovini, nažalost, cijelu tu takozvanu nevladin sektor takav da on zapravo ima ogromnih problema s tim da je nestala bivša država. On nema problema s tim da je nastala Hrvatska država. I to ja sad prvi put ovdje javno govorim i mislim da nitko do sad to nije rekao. Oni imaju problema s tim da je nastala Hrvatska država. I ne mogu se s tim pomiriti nikako. O tome se radi. Dakle, nastala je nova država, to je Hrvatska, i sada kako sa tim živi? Hrvati, Hrvatice, naši građani i tako dalje, svih nacionalnosti i tako dalje će se znati s tim nositi i naravno ne da se nosi s tim, nego će biti ponosni, jer nemaju razloga ne biti ponosni, jer Hrvatska je dala. Dala je, dakle, nevjerovatne stvari koje gotovo ni jedna država Europske unije nije pružila. Dakle, vi nemate primjera da vam u srpskim novostima, dakle, koje tiska Pupovac, da se piše tako o vama, pisat će se o meni i tako dalje, i jedva čekam to, mogu vam reći, tamo su najčestitiji ljudi u našem društvu koji su proglašeni ustaša, a da to plaća država. To u nijednoj državi, znate kako to ide u državi Izrael? Kada to napravite u Izraelu, dođete na granicu, i onda vam samo kažu dajte putovnicu, vi je predate i nakon toga vi više ne možete ući u tu zemlju. Ono što je zanimljivo, evo vi dolazite iz te Rijeke, iz tog Frljić grada, kako ga neki nazivaju. Oprostite, ne želim vas vrijeđati, ali tako zovu Rijeku. Što vi kažete o fenomenu Frljić? Pa o fenomenu Frljić se može u nekoliko rečenica. Pazite, puno je ljudi reklo, evo, na primjer, Jakov Sedlar s kojim sam razgovarao. Puno ljudi je reklo, dakle, što se tiče fenomena Frljić, to je politička odluka SDP-a u Rijeci. SDP u Rijeci, gledajte, on je koncentrirao u Rijeci sve što je mogao. Sve što je mogao da u toj Rijeci, gdje je postala i Riječka krpica, gdje je, dakle, postala ta nesretna ideja jugoslavenstva, gdje se otišla kao guske u maglu i tako dalje, da se sve što se može koncentrira u Rijeku i da se u toj Rijeci, dakle, na taj način djeluje. I Frljić nije problem sam za sebe. On je jednostavno odluka političke struktura u Rijeci, to su naravno strukture SDP-a. Te strukture SDP-a u Rijeci su strukture za koje vam ja mogu reći, jer dolazim iz Rijeke, koje su, kada je SDP bio, znate, na onom minimumu od 4, 5, 6%, nije prelazio i tako dalje, spasile SDP.
Znate ko je konkretno spasio SDP u Rijeci? Slavko Linić. Znate kako su mu te strukture zahvalile? Tako što su ga izbacili iz stranke. Tipično partijski. Pa tipično partijski. Poznajte Jovanovića iz poznam, mladosti. Pa naravno da poznam Željka Jovanovića. Ja sam sa Željkom Jovanovićem, nema on imalo problema za to reći, isto varao nekakve hladnjače tamo sa smrznutom ribom i tako dalje. Željko Jovanović u studentskim danima. Tako je. Željko Jovanović je bio sasvim normalan momak, mladić. Nikada. I u krajnjoj liniji, ja ga danas vidim, znate, on se nalazi negdje subotom 100 metara od kuće u kojoj ja živim. Tako da ja Željka Jovanovića dobro poznam i u principu svi se mi u Rijeci znamo jer je to postalo jedno malo selo. Znate zašto? Zato što se nigdje nije dogodila demografska i užasna jedna strahovita katastrofa kao što se dogodila u Rijeci. Dakle, Rijeka je došla na nekih možda gotovo jedva 100.000 stanovnika. I dakle, ja da se sad vratim na tu temu, dakle, vidim Željka Jovanovića često, pozdravimo se i tako dalje. I u principu Željko Jovanović je postao to što je postao cijelim nizom okolnosti. Ja znam cijelu tu priču koja se tiče Željka Jovanovića. Ljudi u Hrvatskoj ne moraju razumjeti. Ja u Rijeci je razumijem. Ne kažem da ga podržavam, ne kažem uopće jer smo mi na dva suprotna pola, ali Željko Jovanović je jednostavno jedan takav produkt jedne te partije koja je nemilosrdna, koja dakle raspusti u Splitu cijeli ogranak, 1500 članova, raspusti predsjednika ogranka koji je gradonačelnik Splita, sve ih izbaci iz partije, raspusti još ne znam koliko članova partije i nakon toga naravno ništa se ne dogodi. Ali Jovanović je taj koji izbacuje u Rijeci. Jest, Jovanović je... On nije izbačen, nego izbacuje. Tako je, Jovanović je taj koji je prihvatio taj model ponašanja. To je meni ono strašno, kako bih rekao, prestrašno. Prestrašno da netko tako mlad, može preuzeti taj totalitarni način razmišljenja zato da bi, eto, u datom trenutku on mogao, ne znam, biti faktor kog će se pitati i tako dalje, a on je na to pristao. Međutim, to je njegova stvar. Mislim, što ću ja o tome misliti je moja stvar, što će raditi on je njegova stvar. Međutim, to je doista žalost. Idemo sad vidjeti jedan apel gospodina Hasanbegovića na Most. Danas u Saboru od njega izjavu dobio Tomislav Radnić. Nema nikakvog razloga da dođe do bilo kakve blokade u radu vlade. Ja još jednom mogu pozvati svoje uvažene kolege iz Mosta da promijene svoje mišljenje i da se vratimo ostvarenju onih zadaća za što smo dobili povjerenje hrvatskog naroda. Interesantno, Hasanbegović je u ovom slučaju vrlo pomirljiv, ali moram primijetiti da Most ni u jednom trenutku, bez obzira na aktualni sukob sa HDZ-om, nije dovodio u pitanje ugled gospodina Hasanbegovića i nisu ga nikada politički prozivali. I ja ću vam sad reći zašto je to. Zato što oni osjećaju da Hasanbegović ima najveću potporu hrvatskog naroda. I kad bi se diralo Hasanbegovića, a oni računaju, kao što računaju sve političke stranke, da će vjerovatno u dogledno vrijeme, nažalost, biti izbori. Ako budu dirali u gospodina Hasanbegovića, da će nanesti sebi strahovitu štetu. Zato ne diraju. Dakle, nema vam tu nikakvog... Nema nikakve spontanosti. To je sve proračun. A proračun kaže ovako, ako budemo dirali u Hasanbegovića, kojeg je hrvatski narod prepoznao kao najsposobnijeg ministra, koji zapravo dira u ono, pa gledajte vi dokumenta vam ima, znate, sad moram to sad reći, 2000 kuna donacija građana, a troši 2 miliona eura godišnje. Svačate? Petrov kaže danas ili ja ili Karamarko, hoće li tu izjavu ovjeriti kod javnog bilježnika? Ma naravno da neće, gledajte. Ove
A moram to reći, gledajte, ove konferencije za novinstvo, znate, ova komuniciranja putem konferencija za novinstvo, da li netko, bilo tko u ovoj našoj domovini može razumjeti da, na primjer, uzmimo sada, ja i vi ne možemo sjest i dogovoriti te stvari bez prisustva kamera. Očito po ponašanju ovoga ne. Dakle, šta to znači sad? Ja sam ga prozvao, on je nešto učinio, to je meni neprihvatljivo. Pa ne možeš se postavljati kao neka moralna vertikala, to sam već rekao na početku emisije, i sad ćeš ti nekom reći, al pari si potpuno sa nekim. Interesantno je to, evo, da. Neću vas prekidati, ali u čemu je razlika? Znači, Nacional prozove gospodina Karamarka za nešto s čim on zapravo nema direktno nikakve veze i što se dogodilo prije nego što je bio prvi potpredsjednik vlade. S druge strane, Stipe Gabrić Jambo prozove Božu Petrova za malverzaciju tešku 1 000 000 kuna, prijavi ga glavnom državnom odvjetniku Dinku Cvitanu. Tako je. I to za HDZ nije razlog da recimo kažu mi tražimo zbog toga ostavku Bože Petrova. Ali Petrov koji ima prijavu na državnom odvjetništvu za razliku od Karamarka koji nema, sebi daje za pravo biti moralni policajac. Znate što, tu se radi o tome da ste vi uvjereni da određene institucije u Hrvatskoj neće raditi i djelovati. I onda ja ne branim to što HDZ nije pokrenuo jer je trebao, bez obzira što je znao kakav će biti rezultat, ali vi ste sigurni da jednostavno institucija progona neće progoniti jer ste tamo pustili kadrove koje ste pustili. Pa gledajte, 12 pomoćnika ministara su oni ostavili iz redova SDP-a. Da li možete provoditi reforme sa ljudima iz bivšeg sustava, dakle ono koji je izgubio izbore, a govorili ste narodu da ćete provesti reforme i tako dalje. S kim? S ljudima koji ih nisu nikad proveli. Pa to je nemoguće. Evo, a sad ste me povukli za jezik, sad moram vas pitati onda odmah i za Borisa Jokića. Da, imate. Jer činjenica da je on Milanovićev kadar, činjenica da mu aplaudira Milanović, činjenica je da Zoran Milanović stoji iza njega, a da ga je sad podržala i Kolinda Grabar-Kitarović. Kako to tumačite? Pa gledajte, ja to tumačim ovako, ja sam iz tog kraja. I gledajte, Kolinda Grabar-Kitarović je iz tog našeg nekog grobničkog bazena, odnosno riječkog i tako dalje, u našem kraju vam je to bilo malo drugačije nego u ostatku Hrvatske, znate. I ja znam, na primjer, i njezini roditelji koji su bili pripadnici pokreta otpora su se borili, naravno, protiv Talijana i poslije toga i poslije Njemaca i tako dalje. I ja razumijem... Mislite na baku i djedu ili na roditelj? Tako je, mislim, apsolutno. I želim vam reći, ona u tom nekom konceptu vidi to da bi mi u Hrvatskoj morali postati homogeno društvo. Međutim, mi ne možemo postati homogeni, ne možemo se dakle držati jedan drugoga. Homogen je nesretan jedan izraz i nisam ga treba uporabiti jer imate onu homogenu Srbiju, ali nije bitno. Dakle, ona misli da naprosto da bi hrvatsko društvo trebalo postati jedinstveno, to je pravi izraz, da bi se trebalo prijeći preko svih ovih stvari koje su se dogodile i da bi mi trebali postati društvo koje će zajedno ići naprijed. Međutim, vrlo je teško, znate, vrlo je teško krenuti tako tim putem kada vi u toj nekoj pomirbi imate jedan dio koji je tu pomirbu iskoristio na način da uzme sve i imate jedan dio koji nije dobio ništa. Tu se ne radi o uzimanju i dobivanju, nego se radi o tome, dakle, da je taj jedan dio elita, dakle, uzeo najveći dio ekonomskih, gospodarskih, političkih, pravosudnih, visokoškolskih funkcija u svoje ruke, a drugima nije ostalo ništa. Zašto bi oni to dijelili sa nekim? Oni to neće dijeliti. Ta ideja predsjednice je duboko humana, međutim, neće past na plodno tlo. Jer i ovi neće jednostavno, oni neće na nju pristat, jer ja i vi bi možda pristali. Ja i vi bi možda pristali. I rekli, pa dobro, neka se ta pomirba dogodi. Neka se zaboravi što se dogodilo. Ajmo živjeti sada 21. stoljeće. Međutim, ovi neće.
Ovi neće koji... Vi tvrdite da je gospođa u zabludi. Pa ne mislim da je gospođa u zabludi. Ja jednostavno mislim da jednostavno mislim da jednostavno ovaj... kako bi vam rekao... da se ona nada da će ovi razumjeti koliko je bitno da to društvo postane jedinstveno, snažno i krene napred. A ja sam siguran da neće. A znate zašto? Zato što se ne pita mene i vas. Pita se njih koji drža sve u svojim rukama. Da ja i vi držimo sve u svojim rukama, možda bi rekli pa dobro, evo, daćemo nešto i njima, napravit ćemo jedinstveno društvo, bit ćemo zajedno, idemo napred, pustimo sad sve koragu. Ali ovi neće. Idemo nikad nisu ni htjeli. Idemo na reklame. Volite roštiljati, ne volite ribati. Najbolje sredstvo za čišćenje roštilja na najlakši mogući način. Broj 1 u Hrvatskoj, Permetal. Dokazano nenadmašiv. Labud, čista kvaliteta. Odbio se srušiti. Spomen na zajedništvo u prošlosti i simbol zajedništva u budućnosti. Vukovar za Hrvatsku, Hrvatska za Vukovar. Sudjelujte u izgradnji simbola hrvatskog zajedništva. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gost je gospodin Željko Sakić, kolumnist portala Narod.hr, pisac i umirovljeni časnik Hrvatske vojske. Gospodine Sakiću, što vi kažete na taj kurikulum? Sad, evo, spremaju se nekakve demonstracije koje će naravno doživjeti debakl, neće se tu baš okupiti puno ljudi, sindikati nikad ne okupe puno ljudi, ali o tom potom, dajte vi meni recite što vi mislite o kurikulumu, je li predsjednica to trebala podržati ili ne? Pa znate šta mislim? Ja mislim da je to izvanredno dobro organizirano od strane ljudi koji se nalaze u sustavu. Dakle, nisam baš siguran da će doživjeti potpuni debakl. A ono što sam potpuno siguran je da je kurikulum strahovito štetan za Hrvatsku državu i narod. I mislim da kurikulum i guranje kurikuluma na način kako ga guraju je katastrofa. I moram vam reći i ono što je rekao profesor Banac i referirati se na njega i tako dalje, potpuno se slažem s njim. To je jednostavno nedopustivo što oni rade u Hrvatskoj. Prema tome, znate, predsjednica je ponovo na tonu ovoga zajedništva, toga da hajmo naći zajednički neki okvir, hajmo se zajednički uhvatiti, hajmo zajednički raditi za Hrvatsku. Ali zajednički za Hrvatsku možemo raditi samo ako si damo jedan drugi ruku. Meni neće oni nikad dati ruku, meni je to jasno. Meni je to jasno. Zato vam želim reći što se tiče njegovog kurikuluma, ne do Bog da se ikad provede i tako dalje, i to je i na tragu onoga što radi inače i udruga U ime obitelji, na čijoj stranici ja inače i pišem. I jednostavno je to katastrofa za Hrvatsku državu. Ja mislim da on neće nikad proći. Ja mislim da on neće nikad proći, bez obzira na sve što su oni angažirali. Gledajte, oni su sve angažirali i kad su bili predsjednički izbori, znate. Sve da. Su što su imali. Dobro, pa su izgubili. U opoziciji. Ok. Tako. Veliki dio vaše knjige Zentropa posvećujete obračunu sa totalitarizmom. Tako je. Zašto smatrate da je totalitarizam rak svakog društva? Pa smatram, ja ću vam reći sad vrlo jednostavno. Gledajte, gospodine, ovako. Ja sam na portalu napisao negdje blizu 100 kolumni. Nikada ni jedna nije bila odbijena. I sad gledajte, ja sam siguran da neke od njih sigurno nisu bile po volji nekome ko tamo odlučuje. Ali taj netko nikad nije odlučio da se to ne može objaviti. E, zašto smatram da je totalitarizam užasan? Zato što mislim da je i u našem izbornom sustavu, u političkom sustavu, u sustavu državne uprave i svega ostaloga što funkcionira u Hrvatskoj, taj totalitarizam poprimio je stravične razmjere. Dakle, vi ne smijete tamo reći. Vi ne smijete tamo reći, ne sviđa mi se vaša, ne znam, crni sako i tako dalje. Ne smijete to reći.
ili košulja. Niti košulja, niti vaša frizura, niti ništa. Ne smijete ništa reći, dakle vi morate šutiti, bolnu glavu, tamo će vas izabrati kog će izabrati i tako dalje. Prema tome, totalitarizam je uvijek donosio stravične plodove, katastrofu i užas. I donio je i Hrvatskoj državi i narodu. To se sada vidi. Da vidimo, sad kad ste već spomenuli košulje i frizure, da vidimo kako su u Kumrovcu izgledali ovi luđaci što se okupljaju za dan takozvane mladosti. Ja ih ne mogu drugčije nazvati, ali pogledajte. Ovo nije slika iz okupiranog Vukovara. Ovo prvo je bila slika, dakle, iz Kumrovca. Vidjeli smo i zastave plavi, bijeli, crven. Stipu Mesića u prvom redu. Slovenske i srpske zastave sa petokrakama. Portreti Josipa Broza. Milorad Pupavec u prvom redu. Vidi ovu harmonikašicu. Mislim, ovo je, dragi gledatelji, stvarno 2016. godina, Kumrovec, 25. svibnja 2016. Ovo znači nije Šljivančanin, ovo su manekeni antifašizma. Pogledajte samo, evo, SFRJ, zabranjeni simboli, zabranjena obilježja, policija nije, naravno, uopće reagirala. Dolazite iz Rijeke koja je multikulturalni grad. Slažem se, multikulturalni je samo, znate, na papiru. On stvarno nije multikulturalan. Uh-huh. Rijeka nije nikad bila multikulturalna, niti će ikad biti. Rijeka on se... Rijeka on se negdje koncem 70. i početkom 70. počela razvijati kao Jugoslavija u malo. I tu je, kako je bila jaka ta bazna industrija, dolazilo je puno radnika iz raznih krajeva bivše države. I u toj Rijeci se onda počeo razvijati taj sustav kao Jugoslavije u malom. Ono je ostao do dana današnjeg. Dakle, Rijeka vam nije multikulturalna. U Rijeci vam neće priznat to da ste vi netko drugi od onoga što su oni. Dakle, oni će vam reći nisi Čakavac, oni će vam reći ovo i ono. I oni mogu sad govoriti koliko god hoće. Ja znam kako će ova reakcija izazvati u Rijeci, ali me uopće ne zanima. Jer ja u Rijeci živim 46 godina i znam o čemu pričam. Što se tiče Kumrovca, ja ću vam odmah reći. Gledajte, pogledajte samo godišta ljudi koji su tamo na tim slikama. Pogledajte to. Onda pogledajte način na koji oni to, kako bi rekao, obilježavaju, kako izgledaju te fizionomije tih ljudi. Dajte, jednostavno, kad gospodin prepričava, pustite još jedan put, a vi vidim malo prepričati. Možete slobodno pustiti. Dakle, pogledajte koliko je to zapravo... Gledajte, na primjer, nosit... Plavi, bijeli, crveni. Da, tako je. Ma nije samo plavi, bijeli, crveni. Gledajte, tu je Stipe Mesić koji... Pazite, znate šta je govorio što i kako je činio i što je radio i tako dalje. I ovo sve, i recimo, i Pupac, gledajte, tu je cijela... Ali što je ključno u ovoj cijeloj priči? Ono što ja sad želim reći, da su to ljudi iste političke koncepcije. A znate koja je politička koncepcija? Ne možemo podnesti Hrvatsku državu. Pa ćemo saljati zvijezde, pa ćemo ići u Kumrovec, pa ćemo slaviti tamo to. Pa ćemo se veseliti drugu Titu. Pa ćemo ovo, pa ćemo ono. On je jednostavno čovjek koji je izgubio državu i živio je koliko je živio u toj državi. Neću uopće ulaziti, to je car povjesničara. Međutim, mi ćemo na ovaj način negirati da postoji nešto što je naslijedilo to što je ostalo u njegovom nasljeđu, a čega nema. I mi ćemo sada na ovaj način upravo negirati postojanje toga. I oni ga negiraju i neće nikad reći da negiraju otvoreno, kao što sad ja kažem. Dakle, nije nam prihvatljiva nikakva Hrvatska država. Pa ćemo staviti petokrake, pa ćemo slaviti ovo, pa predsjednik Tito je bio ovakav, pa bio onakav, pa prihvaćali su ga nesvrstani. Nebitno što. Gledajte, sad je se samo o jednom. Ne možemo podnest da nema Jugoslavije, ne možemo podnest da postoji Hrvatska država. Dobro. Da vidimo sad, kad se pjeva hrvatska himna u Saboru, danas je tamo bilo jako svečano, dan Hrvatskog državnog sabora, ali ima, evo, šef zapravo SDP-ove većine, on onako kad se pjeva himna zijeva, a kad se predstavljaju gosti na svečanoj sjednici, žvače. A naše kamere to snime. Dame i gospodo, Igor Dragovan u najnovijem Elementu.
Gospodine Sakiću, šta je Dragovan? Pa gledajte, Dragovan je klasični izdanak te anacionalne hrvatske ljevice. I ovo što ste vi izvadili je izvanredno. Dakle, njegova žvakača guma. Ali nije žvakača guma problem. Što je najgora stvar od svega. Problem je toga što on nema nikakvog osjećaja u sebi kada se nešto tako intonira. Ni on, ni njegovi drugovi i prijatelji. O tome se radi. Dakle, on je jednostavno nema prema tome nikakvog emocijona. Pa zijeva na himnu. Pa shvaćate vi. Ja sam bio, dakle, evo, imao sam čas biti... I sada, oprostite, sada ispada čak da ga ova žvakača guma može amnestirati toga što nema nacionalnog nikakvog osjećaja za svoju domovinu. Ali ga ne može amnestirati. Jer da nije imao žvakaču gumu u ustima, isto bi zijevao, vjerujte. Da. Kao i ova ekipa oko njega. Ali postoji, znači to je ono podjela mi ili oni. Postoji ona druga Hrvatska, imao sam čast biti na svetoj misi na Pujankama u Splitu. Da. I sveta misa povodom krizme je završila ove nedjelje, naravno, intoniranjem Lijepe naše. Tako je. Znači, cijela crkva, svi ti mladi ljudi, Spličani, su sa velikim ponosom pozdravili domovinu pjevajući himnu na kraju svete mise. I to je ta druga Hrvatska zbog koje i radimo ove emisije i zbog koje mislimo da nismo propali. Što, evo, dvije rečenice za kraj. Pa gledajte ovako, za kraj ću vam reći ovako. Mi ne možemo odustati od koncepta Hrvatske neovisne države i toga da ćemo biti u njoj samosvojni i odlučivati o njoj. Niko nam ne može nametnuti da ćemo biti ovisnici o stranim centrima moći, da ćemo biti ovisnici o ljudima koji su nas prodali, koji su nas izdali bez obzira u kojim se opcijama i što radilo, a mislim da me dobro razumijete. I mi jednostavno moramo uzeti svoju sudbinu u svoje ruke. I ja sad ovdje otvoreno kažem, a kako je napravio Viktor Orban u Mađarskoj, preuzeti sve resurse u svoje ruke, svoju domovinu u svoje ruke, svoje vrijednosti u svoje ruke, vrijednosti, dakle obitelji, vrijednosti, dakle onoga da imamo djecu, da ne nestanemo kao nacija, da nismo izginuli bez veze, samo je prošlo 25 godina. Dakle, mi jednostavno nećemo pokleknuti pred ovim. Što god oni čine. Gospodine Sakiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Zahvaljujem ja vam. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ponovo jedna obavijest. U petak, 3. lipnja, u 19 sati, imat ću čast otvoriti jednu veliku manifestaciju u Kanadi, u Vancouveru. Tamo će biti 3 dana koja će se zvati Croatia Days. 30 godina Hrvatskog kulturnog centra obilježavaju, dakle, Ujedinjeni kanadski Hrvati, ogranak Kralj Tomislav. Danas sam se čuo sa sjajnim organizatorom, gospodinom Antom Pocrnićem. On i njegova ekipa vrijedno pripremaju taj veliki događaj za kanadske Hrvate. Kažu, evo, da više i nema mjesta za taj petak kad dolazim. To mi je veliki kompliment. U svakom slučaju, pozdravljam naše drage prijatelje i u Kanadi i širom svijeta koji gledaju Bujicu, naravno i domovini u Herceg-Bosni. Hrvatice, Hrvati, vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.